Ko bolesni 12-godišnji Andi Milas iz Mostara ima najteži oblik epilepsije, stenozu srčane aorte i celijakiju, te sindrome Vesti i Williams. Njegova bolest je neizlječiva, dijete je s posebnim potrebama i potrebna mu je 24-satna njega. Kako bi pomogli nezaposlenoj majici Sanji, studentski zbor i rektorat Mostarskog sveučilišta odlučili su organizirati humanitarnu akciju, a posjetitelji koji su se odazvali u velikom broju, sredstva su donirali kupovinom ulaznice od 2 konvertibilne marke. Čuli smo za malog Andija Milasa, našeg Mostarca koji je bolio jedne teške neizlječive bolesti i već smo duže vremena upoznati da njegova samohrana majka se brine za njega. U suradnji, u dogovoru s njegovom majkom pokrenuli smo ovu humanitarnu akciju. Ovo je prva ovakva nogometna humanitarna akcija i hvala svima koji su odazvali. Moram reći da studenti se uvijek odazovu na sve humanitarne akcije, ali smo ovoga puta željeli nešto malo drugačije i evo nadam se da će proći odlično. Često nam se ljudi javljaju zbog raznih problema i svima gledamo pomoć. I često radimo one akcije da su nam kutije na portama i uvijek skupljamo velike svote novca, to je nekada i po nekoliko tisuća maraka. I stvarno studenti onog svojeg malo uvijek dadu sve što imaju. Zašto ste se odlučili baš za malog Andija Milasa i što njegova majka kaže, kakve su povratne informacije? Oni su oduševljeni, zahvaljuju nam puno, mali Andija je trenutno bolestan pa nije mogao doći i zahvaljujem se stvarno svaki dan, toliko da imamo želju da gotovo igramo svaki dan ovakvu utakmicu. Važna je ta humanitarna dimenzija ovog susreta, to je ono što je najvažnije. Svugdje gdje možemo pomoći, bilo kome, bilo na koji način, to je nama sreća i zadovoljstvo. Svjesni smo da sveučilište ima važnu ulogu u društvu i kao takav da je simbol. I ta simbolična pomoć može potaknuti i druge da se uključuju u svaki vid pomoći svakom pojedincu pa i društvenim skupinama koje je to potrebno. S druge strane, tu je studentski zbor, možemo ovo tumačiti kao jedan nastavak dijaloga između vodstva sveučilišta i samih studenata. Ja vjerujem da mi surađujemo na dobroj razini, da tražimo najbolje puteve i modalitete kako dimenzionirati na sveučilištu što bolje procese koji su pred nama, a oni su integracijski, oni su reformski i u tom smislu svaki dodir, svaki kontakt, svaki susret nas približava, rješava nas možda neki anticipiranih, unaprijed određenih strahova i vodi nas do onoga što mi hoćemo da ostvarimo one ciljeve koje smo zajednički formirali. Evo, u tu svrhu vidimo i ovo današnje druženje, ovaj susret, više komunikacije, mi bi komunikolozi rekli više povjerenja, pa evo nadam se da će biti više povjerenja između nas i nakon ove utakmice. U utakmici u kojoj svi pobjeđuju u regularnom dijelu snage su bile izjednačene, nakon izvođenja penala bolja je bila ekipa rektorata. Međutim, rezultat je naravno bio u drugome planu, najvažnija je bila humanitarna dimenzija susreta. Ovo je možda prvi primjer da dva ciklusa vodi isti izbornik, to se nije dogodilo ni u Hrvatskoj, tako da sam ponosan na to da smo ostali u istom sastavu što se tiče izborničkog i trenerskog posla. Igrač je najbolji i ja sam siguran da će danas pobijediti nogomet. Kakav je sastav kada je u pitanju rektorska ekipa, odnosno ekipa koju zastupate? Rektor igra naprijed jer je dokazao da može napiti gol, da može igrati kako treba i da zna igrati i dijeliti lopte. A što se tiče obrane, tu imamo stubove sa strane zdravstveni, medicinski. Ako bude trebalo, imamo pojačanja sa fizičke kulture, tako da smo sigurni da će biti dobra ekipa. Kada je u pitanju humanitarna akcija, evo s te strane što kažete, ipak sveučilište, studentski zbor, svi smo ovdje za malog Andija Milasa. Velika stvar i svaka čast studentskom zboru koji je prepoznao potrebu obitelji Milas i da su napravili takav iskorak i priču jednu koja je pozitivna i dobra i uistinu treba fakultet i sveučilište pokazati da su dio društvene sredine i da je društvena sredina dio fakulteta, da jedni bez drugi ne možemo i gdje god možemo pomoći napraviti pravu priču i pravu poruku treba napraviti. Svatko tko želi pomoći ovome dječaku iz Mostara može to učiniti uplatom na žiro račun Sberbanke u BiH na broj 14 02 01 00 18 35 1995 s naznakom za malog Andija.